gospodina Nikolenka. Da li vas iz neko s ukrajinske strane kontaktirao i kako to sve skupa komentirate što se događa u odnosima sad Hrvatske i Ukrajine? Pa gledajte, što se tiče Hrvatske i Ukrajine, mi imamo sjajne odnose. Ja sam prije nekoliko dana razgovarao s predsjednikom Zelenskim, u kontaktu sam sa premijerom Šmihalom. Naši ministri su u kontaktu sa ukrajinskim ministrima, imamo stalnu komunikaciju, bilo putem veleposlanice Džamić u Kijevu, bilo putem veleposlanika Kirilića ovdje u Zagrebu. Ta komunikacija je intenzivna, oni znaju koliko je snažna i čvrsta i iskrena potpora vlade i parlamentarne većine, koliko je ta potpora bila i politička, i diplomatska, i financijska, i tehnička, i humanitarna, i vojna. To je vrlo bitno, pogotovo za ovih 54 koji nisu razumjeli da bi glasanje za sudjelovanje hrvatskih vojnika, i to pazite, ne na prijedlog vlade, ne na prijedlog civilnog dijela MORH-a, ne na prijedlog ministra Banožića, ne na prijedlog ministra Grlića Radmana, nego kao ekspertiza sposobnosti hrvatske vojske koju je sugerirao vladi glavni stožer oružanih snaga, dakle vojni dio MORH-a. Oni su sugerirali što bi oni mogli ponuditi. Dakle, oni su bili protiv toga. Ukrajinci to jako dobro znaju. Ukrajinci to vide, Ukrajinci cijene i oni reagiraju onako kako treba reagirati. Reagiraju na onoga ko za hrvatsku reputaciju u međunarodnoj zajednici ruinira naš vojensko-politički kredibilitet, to je Milanović, izgovara pogrešne rečenice, pogrešne stavove, pogrešne sudove. Ne može ga tu nikakav politički korektan prevoditelj dovesti na zelenu granu. Su pogrešni sudovi, pogrešne ocjene i pogrešne procjene. To mi se radi. Jako loše, rekao sam, iz lošeg prema gore. Ali ljudi srećom znaju dobro ko je ko. Nisu sam nekijela. Ne, pa šta će me kontaktirati? Pa nisu oni prvi put čuli takvu izjavu. Čovjek je zvijezda ne samo u Moskvi, nego i u Beogradu. Anektiranje je strakcija. Po vama ima li tu neka skrivena agenda iza njegovih izjava? To morate njega pitati. Ono što mi znamo, znamo gdje Hrvatska treba biti, gdje Hrvatska je, kuda Hrvatska ide i kakve poteze povlačimo u vanjsko-političkom smislu. Svi naši odnosi su bili itekako ispravni, itekako dobri. Dakle, i euro, i Schengen, i način kako smo došli do ključnih rješenja dobrih za Hrvate u Bosni i Hercegovini, i način kako smo se postavili osudivši rusku agresiju na Ukrajinu i dali potporu Ukrajini i ukrajinskom narodu, svi su bili ispravni. Dakle, mi nismo u vanjsko-političkom pogledu niti jednom napravili potez koji bi bio dvojben, loš, upitan ili da bi se za par godina pitali što nam je bilo. A kod svih tih njegovih odabira, počeš od ovog koji je flagrantan, pa do ovog nebuloznog jučerašnjeg komentiranja Kosova, a da ne govorim o tome da Schengen, šta ono bilo dobar za Slovence, euro, tak i tak, nismo baš sigurni, može i ne mora. To je sve nešto što ljudi čuju, vide. Dakle, vodstvo podrazumijeva smjer, podrazumijeva reforme i podrazumijeva činjenje koje vodi Hrvatsku, hrvatske građane, hrvatsko gospodarstvo u društvo najboljih, najrazvijenijih, najuređenijih. To je naš cilj i to je ono što mi radimo. Onaj koji ima neke druge stavove, taj nam u biti potkopava taj smjer i ruinira nevjerodostojnost zemlje kao takve, ne naravno vlade. Ima li HDZ već u ovom trenutku onda rata koji takvog Milanovića može pobjediti na izborima? Gledajte, za razliku od oporbe koja godinu i pol dana prije izbora se bavi nekakvom kvazi izbornom kampanjom, ne znam čime, dakle njih je ubila ova anketa koja inače bila sakrivena na jednoj televiziji, vi ste morali dobro gledati da bi shvatili da HDZ ima 30%, a da SDP ima 11,6%, oni su to dobro shvatili, to ih je upilo. Onda se cijela mašinerija proteklih 10 dana pokrenula, ne bili svaki dan kreirali svojevrsno kaotično stanje u javnom političkom medijskom prostoru s nekim novim problemom, nekom novom aferom. Svaki dan je nešto, je li Bijeli Medo, je li Anthony Perkins, je li sad nekakva poruka, je li ovo, je li ono. Dakle, to je to kreiranje kaosa. Znači, da se mi zabavljamo sa efemerijama, nebitnim pitanjima, dok mi vodimo računa ono što je važno, što je budućnost Hrvatske, građana, gospodarstva, razvoja, Europe, vrijednosti koje dijelimo. To je ogromna razlika i to se vidi sve.